Dragi učenici, sada ćemo malo rješavati zadatke iz gravitacijske sile. Zadaci se vrte oko Newtonovog zakona gravitacije, pa možemo krenuti. Savjetujem da prije nego što gledate nastavak, odnosno rješenje zadatka, da pokušate sami, pauzirajte video i pokušajte sami riješiti zadatak, pa tek onda provjerite da li ste točno riješili. Dakle, prvi zadatak, to su inače zadaci sa mature. Imamo dvije kugle, prva kugla M1 ima masu 100 kg, M2 ima masu 50 kg. E sada su nacrtane, imamo 4 crteža, A, B, C i D, na kojima su prikazani smjerovi i iznosi gravitacijskih sila na kugle. Dakle, veća kugla je mase M1, manja je mase M2, C ovdje. Kod A imamo ovu situaciju, kod B ovu, kod C ovu i kod D ovu. Možda nisam baš dobar nacrtao. Dakle, kod A sila kojom veća kugla djeluje na manju je veća od sile koja manja djeluje na veću. Odmah možemo, nadam se da svi znate točan odgovor. Dakle, C i D odmah možemo križiti. Antigravitacija ne postoji, odnosno dva tijela se gravitacijski uvijek privlače. I sad pitanje da li A ili B. Ovdje u stvari nije u pitanju Newtonov zakon gravitacije, koliko je Newtonov zakon gravitacije, ali on govori, treći Newtonov zakon govori, ako tijelo A dijeli na tijelo B nekom silom, onda tijelo B dijeli na tijelo A silom koja je istog iznosa, ali suprotnog smjera. Dakle, sila kojom veće tijelo djeluje na manje je ista kao i sila koje manje tijelo djeluje na veće. Dakle, B je točno, a je isto tako pogrešno. Znači, A bi narušavalo treći Newtonov zakon. A plus toga F jednako Gn M1 M2 kroz R na kvadrat, to je sila kojom prvo tijelo djeluje na drugo, ali ujedno i sila kojom drugo tijelo djeluje na prvo. Dakle, ako Zemlja mene privlači silom od, ne znam, 800 N, ja istovremeno privlačim Zemlju silom od 800 N. Drugi zadatak, imamo stijenu mase 6000 kg kruži u Saturnovom prstenu na udaljenosti R jednako 1,8 puta 10 na 8 metara. I na nju djeluje centripetalna sila F centripetalno jednako 7000 N. Kolika je masa Saturna? Odmah znamo da ta stijena ili komad leda koji kruži u Saturnovom prstenu kruži po kružnici, a centripetalna sila nije ništa drugo nego F gravitacijska sila kojom Saturn prisiljava tu stijenu da kruži oko Saturna. Što onda znači da je FCT jednako Gn masa puta masa Saturna kroz radijus na
Ovako, i sad malo ispretumbamo tu formulu, dobit ćemo da je masa Saturna jednako centripetalna sila, kor je ujedno gravitacijska sila, puta radijus na kvadrat, kroz gnn. Dakle, radijus je veliki broj, na kvadrat još veći, gravitacijska konstanta je mala, pa mali broj u nazivniku daje sve skupa veliki broj. Kad se uvrste podaci, dobije se rezultat 5,7 puta 10 na 26 kg. A sjećate se, Zemlja ima masu 6 puta 10 na 24. To je otprilike, znači Saturn ima otprilike 100 puta veću masu od Zemlje. Novi zadatak, dvije točkaste mase udaljene su za R. Dakle, imamo dvije točkaste mase udaljene R, privlače se silom F. Kolika treba biti udaljenost između njih da se privlače silom F crtica jednako F kroz 4. To možemo na pamet riješiti. Budući da gravitacijska sila opada s kvadratom udaljenosti, znači ako je sila 4 puta manja, to znači, a 4 je 2 na kvadrat, to znači da je radijus 2 puta veći. Znači r crtano jednako 2r. Zvijezda privlači komet silom F kad je on na udaljenosti R od zvijezde. Znači imamo F za R. Kojom silom zvijezda privlači komet kad joj se on približi na R crtano jednako 1/3 početne udaljenosti. Dakle, ako je udaljenost 3 puta manja, sila će biti 9 puta veća. Dakle, F crtano će biti 3 na kvadrat, to je 9F. Ubrzanje sile teže na površini Zemlje polumjera R i mase M iznosi G. Na kojoj visini H iznad Zemlje, iznad površine Zemlje, ubrzanje tijela iznosi, iznosi g crtano jednako g kroz 16. Što znamo? Znamo da je gravitacijska sila m puta g. Težina tijela je u stvari gravitacijska sila. A m puta g je jednako, po Newtonovom zakonu gravitacije, gn, masa te recimo jabuke, puta masa Zemlje, kroz radijus Zemlje na kvadrat. Možemo kratiti sa masom i dobijemo da je g jednako gn, masa Zemlje, kroz r na radijus Zemlje na kvadrat. A g crtano će biti gn masa Zemlje kroz neki r crtano na kvadrat. Budući da je g crtano g kroz 16, da je g crtano g kroz 16, to onda znači da je to gn masa Zemlje kroz 16 radijusa, Zemlje na kvadrat. Odnosno, to je u nazivniku R crtano će biti korijen iz 16. To je 4 radijusa Zemlje. To smo mogli odmah napraviti. Znači, 16 je 4 na kvadrat, ubrzanje je 4 puta manje, znači da smo ubrzanje je 4 na ubrzanje je
16 puta manja, što znači da je udaljenost 4 puta veća. Ali udaljenost od središta Zemlje. Dakle, ovo je radijus Zemlje. A ako imamo 4 puta veću udaljenost, onda, znači ovo je 1, 2, 3, 4, h je, se računa od površine Zemlje. Tu će da biti 3 r, 3 radijusa Zemlje. Dakle, to je malo trik pitanje, morate biti pažljivi, jer pitanje je na kojoj visini iznad površine Zemlje ubrzanje tijela iznosi g kroz 16. Na udaljenosti od središta Zemlje, to je znači 4 puta veća udaljenost, ali to je 3 radijusa Zemlje od površine Zemlje. Radijus Zemlje moramo oduzeti od ovoga r crta. I sada zadatak koji je u biti isto, isti ovaj zadatak, samo preokrenut. Ubrzanje sile teže na površini Zemlje polumjera r iznosi g. Koliko je ubrzanje sile teže na visini h jednako 3r iznad površine Zemlje? Dakle, ako je h 3r, ukupna udaljenost od središta Zemlje je 4r, znači udaljenost je 4 puta veća, ubrzanje je 16 puta 4 na kvadrat, 16 puta manje. Akceleracija slobodnog pada na površini mjeseca je gm. Polumjer mjeseca je r. Kolika je akceleracija slobodnog pada na udaljenosti h jednako 2r od površine mjeseca? To je opet isti trik. Dakle, ako je ovo r, ovo h, udaljenost jabuke će biti 3 puta veća nego na površini mjeseca, a onda će g crtano m biti g m kroz 3 na kvadrat, to je kroz 9. Imamo sad 4 grafa. Gore je GM, GM, GM i GM, H, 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 H. Imamo ravnu crtu, pravac koji ide prema dolje, pravac koji se penje i jednu krivulju koja ovako nekako ide. Pitanje koji dijagram ti kazuje akceleraciju slobodnog pada na mjesecu u ovisnosti o udaljenosti od površine mjeseca. Za male udaljenosti više manje konstantno, ali za velike udaljenosti neće biti konstantna, smanjivat će se, ali ne linearno, ovo odmah možemo prekrižiti, neće rasti ubrzanje, nije nula na površini mjeseca, neće biti konstanta, nego će opadati sa kvadratom udaljenosti od središta, znači to će biti jedna krivulja funkcije 1 kroz r na kvadrat. Akceleracija slobodnog pada na mjesecu je g kroz 6. Dakle, g mjeseca je jednako g Zemlje kroz 6.
astronaut koji se nalazi na površini mjeseca o dinamometar ovjesi tijelo mase m jednako 1,2 kg. Koliku silu pokazuje dinamometar? Na Zemlji je težina g, gravitacijska sila Zemlje, m puta g Zemlje. G Zemlje je okruglo 10, znači m 1,2 puta 10, to će biti 12 N puta 10 metara u sekundi na kvadrat. Dakle, težina na Zemlji tijela mase 1,2 kg i 12 N. Budući da je na mjesecu ubrzanje mjeseca 6 puta manja, sila koju će pokazivati dinamometar na mjesecu će biti 6 puta manji, pa će G na mjesecu biti 2 N. Dakle, jednostavni zadaci kod kojih ne treba puno ni računati. Na kojoj visini iznad površine Zemlje akceleracija sile teže iznosi g jednako 7,33 metara u sekundi na kvadrat. Traži se h. Imamo masu Zemlje 6 puta 10 na 24 kg i radijus Zemlje je 6,4 puta 10 na 6 metara, odnosno 6400 km. Kako ćemo to izračunati? Opet, znači, izjednačavamo težinu i gravitacijsku silu. Mg možemo odmah kratiti. G će biti jednako gn, masa Zemlje kroz nekakav r na kvadrat. Odnosno, r će biti gn, masa Zemlje kroz g i onda korijen iz to. Kada izračunamo, dobijemo 7,4 puta 10 na 6 metara. Ali traži se h, na kojoj visini. Dakle, ovo je radijus Zemlje, ovo je r, a ovo je h. H je r minus radijus Zemlje. 7,4 minus 6,4, to je 1. Znači h će biti 1 puta 10 na 6, odnosno 10 na 6 metara ili 1000 km. Period kruženja umjetnog satelita oko planeta iznosi t. Udaljenost satelita od središta planeta iznosi r. C i R. I sad se pitamo koliki je R crtano ako na kojoj udaljenosti od središta planeta kruži drugi satelit kojem je period kruženja T crtano jednako T kroz 8. Tu je zgodno koristiti treći Keplerov zakon, iako smo vidjeli da iz Newtonovog zakona gravitacije proizlazi treći Keplerov zakon,
Mi ćemo odmah koristiti treći Keplerov zakon, znači imamo dalje R, znači ću ovdje veliko, R na treću kroz T na kvadrat jednako R crtica na treću kroz T crtica na kvadrat. Odnosno, R crtica na treću će biti R na treću, T crtica na kvadrat kroz T na kvadrat. Odmah možemo uvrstiti, to će biti R na treću puta T na kvadrat, dole ispod T na kvadrat, a kroz 8 to će biti 64. T na kvadrat i T na kvadrat se krati. I uzet ćemo treći korijen. Dobit ćemo R crtano jednako R, a treći korijen iz 64 je 4. I R crtano je R kroz 4. Dakle, ako je brzina, odnosno ako godina te planete, tog satelita traje, odnosno ophodno vrijeme traje 8 puta kraće, onda je udaljenost 4 puta manja. I još jedan zadatak. Dva satelita S1 i S2 jednakih masa jednoliko kruže oko istoga planeta. Radijus kruženja satelita S1 jednak je polovici radijusa kruženja satelita S2. Dakle, ovo je R1, a ovo je R2. Dakle, R1 je R2 kroz 2. Radijus kruženja satelita S1 jednak je polovici radijusa kruženja satelita S2. Iznos sile kojom planet djeluje na satelit S1 je F1. A kojem djeluje na satelit 2 je F2. Kaže zadatak da su ta dva satelita jednakih masa. Što je od navedenoga točno za omjer iznosa sila kojima planet djeluje na satelit? F1 je jednako čemu? Ponuđeni su 0,25 F2, 0,5 F2, 2 F2 i 4 F2. Budući da je F1 da je udaljenost pola od R2, to znači da je sila gravitacijska 4 puta veća ako je ista masa. Pa je F1 4 F2. I to bi bilo sve što se tiče ovih zadataka iz mature koji su vezani za područje Newtonovog zakona gravitacije.